Hej ti stani, što to radiš? Da ti. Nikada ne prelazi cestu gledajući ili pričajući na mobitel, a kamoli sa slušalicama u ušima. Ovo je bilo neoprezno. Iako je zeleno svjetlo na semaforu, uvijek pogledaj skreće li auto u tu ulicu gdje prelaziš cestu. Što radiš? Pa poginut ćeš. Ovo je vrlo nepregledno mjesto za prelazak ceste. Dođi sa mnom, pokazat ću ti. Uvijek stani blizu ceste ispred pješačkog prelaza i nikad ga nemoj pretrčavati. Bravo, odlično. Pogledaj lijevo, desno, pa opet lijevo. Poslušaj, ako cesta nije dovoljno pregledna, obrati pažnju, čuješ li nadolazeći automobil. Ukoliko nema automobila, možeš prijeći cestu. Međutim, ako ima, uspostavi kontakt očima s vozačem kako bi bila sigurna da te vidio. Kada stane, možeš sigurno krenuti, zahvali se vozaču rukom i prebaci pogled još jednom desno. Poštuj pravila i živi sretno! Follow the rules and live happily.